malo se moram našaliti na svoj račun. Moj vam je prijedlog, pozdravljam vas diljem lijepe naše iz regije i pozivam vas da najesen organizirate istu ovakvu feštu i grad Zagreb će isto tako biti pokrovitelj u gradu Zagrebu. Hvala vam što ste došli i živjeli. Još jedan put da se malo uključim, s obzirom da je gradonačelnik izrazio želju da bude među nama. Ovim putem želim bi vam uručiti jedan poklon od udruge Karavane za život bajkera na cesti i svih vas ovdje. Hvala vam lijepa. Sad imam pet prsluka, mijenjam 4 prsluka za jedan motor. Hvala vam, živjeli. Evo još jedan put mene ponovo i riječ će preuzeti voditelj programa i najavit će znači daljnja događanja i poštovanje njima, znači moja djeca, znači kćer Alen, kćer Lea, vidite koliko sam zbunjen ili jednostavno oduzimam i njima vrijeme, ali kćer Lea Vitković i sin Alen Vitković. Hvala vam lijepo. Jedva čekaju 12 godina da se mogu službeno voziti na motoru. I evo još jedna riječ gospodina Kikija Renjaka za završnu riječ. Dobar dan, dragi moji. Jedna posebna zahvala svim crvenim i zelenim redarima. Hvala vam još jednom. Ok, naš Mika je živ, ali pomoći će nam, znači na koji način ćemo pružiti pomoć unesrećenom motociklistu. Evo daću riječ struci. Ono što uvijek radimo je to da konzultiramo struku prije nego bilo kakve akcije kao udruga poduzimamo. Evo, prepustit ću riječ. Hvala. Gotovo sam uvjeren da svi motoristi znaju kako se kaciga skidati, ali za svaki slučaj još jednom ćemo ponoviti. Dakle, kacigu mogu skinuti isključivo 2 dobro educirane osobe. Ukoliko je osoba pri svijesti, diše, razgovara s vama, nije sam skinuo kacigu, nemojte ju skidati. Skidajte ju isključivo jedino ukoliko osoba je bez svijesti ili eventualno ne diše. Dakle, potrebne su 2 osobe, jedna sama ne može skinuti. Biće mi malo sad teško istovremeno raditi i pokazivati, ali evo mi ćemo raditi, a vi probajte. Može? Hvala. Evo, pridržat ćemo malo mikrofon da čujete i vi. Evo ovako. Dakle, potrebno je prići uvijek sa prednje strane i čvrsto primiti kacigu kako se glava ne bi micala, druga osoba mora primiti čvrsto kacigu. Jesi primio? Jesam. Mogu pustiti? Otvorit ćemo vizir. Gospodine, ali me čujete, što se dogodilo? Napali ste. Jesi sjećate svega? Ne sjećate se ničega. Dobro, mi ćemo vas sad skinuti kacigu, budite strpljivi. Primam donju čeljust sa prednjom rukom, sa stražnjom rukom obuhvaćam iza glave, vrata, može? Ajmo. Lagano se vuče dok se ne dođe do nosa. Kad dođemo do nosa malo zarotiramo kako ne bi čovjeku nos odnijeli. Glava mora ostati u poziciji ravnoj. Može. Super. Primi glavu. Jesi primio, mogu pustiti. Lagano ćemo vas spustiti glavu prema dolje, recite ako osjećate otpor, ako vas boli, da vas boli. Ne.
Odlično, možemo spustiti glavu. Evo, i ovo je skinuta kaciga onako kako treba. I držati glavu dok hita ne dođe. Ma eno, jebo, tako jako.